pred nama su, kao što sam rekao, novi izazovi. Jer na današnji dan izaslanici Domovinskog pokreta biraju novo vođstvo koje će voditi Domovinski pokret u dalje pobjede. Drugi razlog zašto je ovo također velik dan je taj što je Domovinski pokret mlada stranka i što prvi put na unutar stranačkim izborima ima više kandidata koji se kandidiraju za istu funkciju. Znači, po dvoje kandidata za predsjedničku funkciju, po dvoje kandidata za funkciju zamjenika predsjednika i 46 kandidata za 20 mjesta koja se danas biraju na mjestu članova Domovinskog odbora. Cijelo vrijeme trudili smo se čuvati stranku, biti maksimalno transparentni. Od prvoga dana svjedočili ste da sam kandidaturu zajedno sa gospodinom Stipom Linarićem napravio u pratnji naših ministara, u pratnji naših državnih tajnika, u pratnji devetoro naših saborskih zastupnika. Nakon toga smo bili po cijeloj Hrvatskoj po terenu i redovno objavljivali, pa i sa jučerašnjim danom objave uz veliku podršku naših županijskih organizacija. Na zdravlje. Nakon toga smo imali skup, prošli tjedan, veliki skup i na Mrežnici, gdje je bilo 100 ljudi, od kojih velik broj izaslanika na Izbornom saboru. I danas ovdje stojimo sa ovim ljudima oko nas, koji su svi redom izaslanici na Izbornom saboru, koji svojim imenom, prezimenom, svojom čašću će otići i uputiti se sada na mjesto održavanja Izbornog sabora i dati podršku meni i gospodinu Stipi Mlinariću. Ovi ljudi će izdržati i jogurt revoluciju u režiji Marija Radića, koju možda sprema sada kada se trebamo približiti hotelu Internacional gdje se održava izborni skup. Ovi ljudi će izdržati sve zato da bi danas i sutra Domovinski pokret mogao biti jači, da bi mogao biti još kvalitetniji, da bi mogao osigurati ono za što su nas hrvatski građani birali. Majstor iluzije, gospodin Mario Radić, je došao do svoga kraja. On je danas došao do momenta kad se mora suočiti s realnošću. Posljednje što pokušava sa ovim jogurt revolucijom ili događanjem naroda u svojstvu najboljih udbaških škola i metoda jeste posljednji pokušaj iluzije da zaigra na kartu krađe na ovim izborima. Kako bi to prevenirali, pružamo vam ovu sliku koja govori više od 1000 riječi i pružit ćemo vam još jednu stvar, jer ovdje je velika većina, znači preko 60 izaslanika je ovdje. Izglasat ćemo to da se javno biraju između nas 103, znači 103 svjedoka će gledat kako se dižu ruke za predsjednika i zamjenika predsjednika. Znači, raskrinkat ćemo svaku iluziju koju je majstor iluzije pokušao nametnuti i pokazati mu da zapravo cijelo vrijeme nema ništa osim opsjena. Kad ovaj sabor završi, mjesta u Domovinskom pokretu ima za sve i već danas će mnogi ljudi iz suprotnog tabora doći s nama nastaviti graditi ovaj put. A zašto sam siguran u to što vam pričam? Pa zato što i u drugom taboru ima razumnih ljudi. A i ti razumni ljudi, jednako kao svi ovdje nazočni, žele Domovinski pokret kao snažnu vladajuću stranku, što mi i jesmo. I niko nije toliko lud da prati Marija Radića u njegovom izletu na margine političkog spektra.